Dobar večer, dobrodošli. Prvo u večerašnjem newsflashu o ubojstvu dvojice američkih vojnika u zračnoj luci u Frankfurtu. Napadač 21-godišnji Arid Uka, kosovski Albanac čiji su se roditelji doselili prije nekoliko desetljeća u Njemačku, ne samo da je šokirao američku nego i kosovsku javnost. Njegov ujak kaže da je Uka pobožni musliman koji je radio u frankfurtskoj zračnoj luci. On je pucao u autobus koji je prevozio američke vojnike od aerodroma do obližnje američke vojne baze. Pri tome je uzvikivao Allah je velik. Ubio je dvojicu američkih vojnika, isto toliko je i ranio. Pri pokušaju bijega svladali su ga drugi vojnici i njemački policajci. Rastužen sam i zgranut tim napadom. Želim da svi razumiju da nećemo štedjeti truda kako bi se utvrdile sve okolnosti ovog besramnog napada. Njemačko savezno tužiteljstvo nadležno za slučajeve terorizma koje je preuzelo istragu ubojstva dvojice američkih vojnika u Frankfurtu, objavilo je kako je, citiramo, s obzirom na okolnosti moguće da je taj atentat čin islamističke motivacije. Za sada nema naznaka da je Uka bio dio šire terorističke zavjere, no vlasti u Njemačkoj ipak su pojačale mjere sigurnosti, zato što je jedan informant rekao da Al-Qaida planira pucati na civile na javnim mjestima. U nastavku emisije o jednom slučaju koji gotovo nikoga u Americi nije ostavio ravnodušnim. Naime, američki vrhovni sud presudio je da su prosvjedi jedne baptističke crkve iz Westboroa u Kansasu zaštićeni ustavom, odnosno pravom na slobodu govora. Njihovi prosvjedi prelaze sve granice i često su okrutni. Oni se zahvaljuju Bogu na mrtvim američkim vojnicima i na svakom zlu koje pogađa Amerikance. Odlaze na sahrane poginulih američkih vojnika i ometaju ih svojom vikom i porukama koje su nevjerojatno okrutne po obitelji poginulih. Ogroman broj Amerikanaca naprosto je užasnut njihovim ponašanjem, a ta skupina tvrdi, kazne nas stižu jer dopuštamo homoseksualcima da služe vojsku. Onda ih je jedan od očeva ubijenog vojnika tužio. Slučaj je došao do Vrhovnog suda i odlukom 8:1 sud je odlučio da ta skupina ima pravo na slobodu govora. Pravni stručnjaci kažu da će takva presuda imati veliki utjecaj na brojne buduće generacije. Neočekivano pojavljivanje legendarnog direktora korporacije Apple Steve'a Jobsa na jučerašnjem predstavljanju iPada druge generacije u San Francisku prvo je u javnosti od siječnja kad je ponovno otišao na bolovanje. Jobsu je, podsjetimo, bila presrađena jetra kako bi se pokušao izliječiti od raka pankreasa, međutim, jučer je izgledao u dobroj formi. Steve Jobs svojevrsni je Thomas Edison našeg vremena, koji se pojavljuje u javnosti samo onda kad s nama želi podijeliti neku posebnu stvar iz svoje radionice Čarolija. Radili smo na ovom proizvodu neko vrijeme i jednostavno nisam ovo želio propustiti. Nakon odlaska na bolovanje i tmurnih glasina koje su uslijedilo ovakav istup u javnosti Steve'a Jobsa, svakako će cijeniti vlasnici dionica kompanije Apple, čija se vrijednost u tren oka popela za $3 po komadu. Inače, Apple je prodao nevjerojatnih 15 milijuna iPada u samo 9 mjeseci, čime je potukao sve dosadašnje rekorde drugih popularnih Apple-ovih proizvoda, kao što su iPod i iPhone. Novi iPad 2, kako to obično biva s novim proizvodima u svijetu visoke tehnologije, lakši je, brži i tanji, ima dvije kamere, a u američkim i kanadskim trgovinama pojavit će se 11. ožujka. Sjećate li se Sirhana Sirhana? Vjerojatno se sjećate ako imate 50 ili više godina. Sirhan Sirhan, ubojice američkog senatora Roberta Kennedy-a, brata također ubijenog američkog predsjednika Johna Kennedy-a. Atentat se dogodio prije više od 40 godina, a Sirhan je osuđen na doživotnu robiju. Sada je tražio pomilovanje, ali njegov je zahtjev odbijen. Tako će sada 66-godišnji Sirhan Sirhan i dalje ostati u državnom zatvoru u Kaliforniji. Eto, to je bilo sve za večeras iz Washingtona. S novim informacijama javljamo se ponovno i sutra. Doviđenja.